Jednu jako važnu lekciju životnu za svakog čovjeka. Mi smo malo prije slušali razgovor između glavnih aktera povijesti. Između Boga svemogućega koji je apsolutni gospodar svega. Stvoritelj svega, apsolutni. I koji je sama ljubav. Koji je osoba, Bog. I stvorenja koje je samo zlo. Mi na zemlji uopće ne poznajemo takvu vrstu zla. U svakom čovjeku ima bar nešto dobro. U đavlu nema ni trunke dobra, ni mrvice, ničega. I slušali smo njihov razgovor. Vodi se borba za čovjeka. I pazite, ljudi smatraju da smo mi jedini, ogroman broj ljudi smatra nema ni Boga ni đavla. Mi smo jedini u povijesti koji postoje. Prije mjeseci 20 dana slavili smo Božić. I prošlo je od trenutka kad smo jaslice gledali, kad je Sin Boži ušao u ljudsku povijest, do ove scene koju opisuje Evanđelje, kada đavao kuša Isusa, u realnom životu prošlo je 30-ak godina. I ako bismo filmom prikazali od one scene gdje Isus dotiče zemlju kao malo dijete, do ove scene koju sad donosi Evanđelje, pisalo bi 30 godina poslije. Naime, ovo se dogodilo na samom početku Isusovog javnog djelovanja, odmah nakon krštenja, kako nam donosi Božja riječ. I đavao pristupa Isusu Kristu. Pazite, Isus posti. Isus je pravi čovjek i pravi Bog. Tek je primio krštenje, silu Duha Božjega. Kaže Sveto pismo, Isus pun Duha Svetoga. I đavo prilazi i napada, pokušava ga prevariti. Zašto on napada Isusa? Zato što je čovjek. Isus je pravi čovjek. Đavo uvijek napada čovjeka. On ne napada Isusa kao Boga. Zašto ga ne napada kao Boga? Boga se ne može napasti. Nitko Boga ne može vidjeti i Boga ne može napasti. Bog je neugroziv. Bog je netrpan. Da bi Bog mogao biti napadnut umjesto nas i za nas, da bi Bog mogao trpjeti za nas, on je morao postati čovjekom. Jer Boga se ne može ni napasti, ni ugroziti, ni na koji način mu nauditi. Ali budući da Isus je pravi čovjek, đavo pristupa. Što nam ova današnja situacija, ovaj događaj gdje Isusa kuša đavao, što nam to govori, o čemu nam govori? Govori nam o naravi našeg života. Govori nam o našoj poziciji. A tvoja je pozicija, dragi brate i sestro, da si poput jedne maline ovčice, poput jednoga janjeta kojega ugrožava sve. Danas ova zvijer pristupa Isusu i pokušava ga prevariti, odvratiti, napasti, uništiti. I Bog nam kaže po tom događaju da je naš život jedna trajna duhovna borba, duhovni rat. Želimo li mi taj rat? Ne želimo. Nijedan normalan čovjek ne želi taj rat. Samo što se nas ne pita. Ne želi ni ovca u sred šume rat. Samo što se nje ništa ne pita u vezi tog rata. I Bog nam govori da ćemo mi, bez obzira na naš stav, bez obzira na našu volju, biti trajno napadani od đavla. I
završava ovaj događaj, kaže, pošto iscrpi sve kušnje, đavao se udalji od njega do druge prilike. Znači, do groba će đavao vrebati čovjeka. Zašto? Kaže Sveto pismo, da ukrade dušu, da zakolje i pogubi. To je jedini razlog zašto đavao dolazi čovjeku. On nema nikakvu dobru nakanu, ništa dobro ne osjeća prema čovjeku. Nego samo strašno zlo. Dakle, naš je život duhovni rat i on je takav. Mi ne možemo promijeniti narav svoga življenja i svoju poziciju i to će biti do kraja ovoga života. Prošli put smo o tome malo govorili, a danas se nastavlja o tome kako đavao lovi čovjeka. Danas nam Isus daje svojim primjerom tri osnovna načina kako đavao lovi čovjeka. Prvo ga navodi da kaže da učini, ako si sin Božji, reci ovom kamenu da postane kruhom. A Isus mu odgovara, pisano je, ne živi čovjek samo o kruhu. Koja je prva napast đavla prema ljudima? Da nas navede da ono što nam je Bog dao kao dar, a to je kruh zemaljski, sve što je potrebno za naše psihofizičke potrebe, Bog nam je sve dao, da to pretvorimo u božanstvo, da postavimo svoj život, da živimo tako kao da imamo samo tijelo, da živimo tako kao da duše uopće nemamo. Ima li danas puno ljudi koji tako žive? Ima, rekli bismo, bezbroj. Toliki ljudi u ovom svijetu žive kao da duše nemaju. Nemaju vrijeme ni potrebu za molitvu svakodnevnu, niti za svetu misu, niti za ispovijed. Isus kaže da je odgovor na ovu kušnju, ne živi čovjek samo kruh. Nema čovjek samo psihofizičke potrebe i nema čovjek samo tijelo. Mi često puta čujemo, ljudi kažu, najvažnije je da ima šta popit, pojest i da ima para u džepu. Nema nikakvu žeđ ni za Bogom, ni za misom, ni za ispovjeđu, ni za molitvu. To je prva zamka koju đavao rasprostire mrežu da hvata čovjeka. Samo da ga udalji od koga? Od Boga. Sav đavolski plan se sastoji u tome da čovjeka makne od Boga. Sastoji se u tome da janje makne od pastira koji je svemogući i koji voli više janje nego svoj vlastiti život. Samo da navede janje da se sam makne od pastira. Druga zamka je da đavao čovjeku sugerira, tebi ću dati svu ovu vlast i slavu njihovu, tih kraljestava. Jer on odvede Isusa odjednom i pokaza mu sva kraljestva i reče mu, tebi ću dati svu ovu vlast i slavu njihovu, jer meni je dana i kome hoću dajem je. Što treba? Ako se dakle pokloniš predamnom, sve je tvoje. Znate, ovo nisu priče, ovo je istina. Ovo sam ja osobno kao svećenik puno puta doživio. Đavo postoji i đavo čovjeka stalno nutka i stalno hoće zaustaviti. A Isus kaže, klanjaj se gospodinu Bogu svome i njemu jedinome služi. Što đavo navodi svijet? Da nam pod broj jedan postane da se klanjamo ovozemaljskom uspjehu, slavi, vlasti, poznatosti, karijeri. Pa mi često puta čujemo, uspio je u životu. Važno je uspjeti u životu, pod svaku cijenu. I glavni kriterij našeg života postaje to. Naši se mladi klanjaju onima koji su slavni, koji su poznati, koji imaju vlast, slast. Evo, đavo to hoće na taj način čovjeka odmaknuti da se ne klanja Bogu. Onaj ko se ne klanja Bogu, pravom i živome, sigurno se nekome klanja. Ili se klanja onima koji su slavni, koji imaju vlast, slast, ili se klanja užicima, ili se najnižim strastima, ili se klanja novcu, ili se klanja karijeri. Jadni roditelji sretni kad im djeca imaju dobru karijeru, a nije im uopće važno kako im duša stoji. Nije im bitno hoće li im djeca završiti u paklu. Nego važno je da su uspjeli u životu.
što to uspjeti u životu vrlo kratko traje, to nikom ništa. To je samo privid i laž. I zadnja kušnja koju đavao čini prema Isusu, kojom kuša Isusa, ali kojom kuša svakog čovjeka, navodi čovjeka da kuša Boga. Kaže, skoči pa Bog će te, milost će te Božja uhvatiti. Ako si, dakle, sin Boži, baci se. Ti živi kako god hoćeš, ali dobar je Bog. Dobar je Bog. Dođi ti vamo u šumu kod mene, a Bog te ljubi. Dođi ti vamo u moju zamku, na klanje, ali dobar je Bog i Bog te voli. Šta za tebe u toj situaciji znači što je Bog dobar i milosrdan? Kad si ti napustio, prevaren, napustio ili napustila Boga. Što znači u najužem smislu kušati Boga? Kušati Boga znači odlagati svoje obraćenje. Znači odlagati svoj povratak Bogu. Zašto? Jer Bog stalno poziva čovjeka na obraćenje. Kušati Boga znači reći, Bog je dobar, Bog je milosrdan, a ja neću prestati sa grijehom još ovaj put barem. Još ovaj put, još ovaj put, još ovaj put, i dođe trenutak kad nema više još ovaj put. Kad ću ići u crkvu? Pa kad ostarim, kad ne mognem u lov. Hoćeš li dočekati to? To znači kušati Boga. Kockati se sa svojom dušom. I pod B, što znači kušati Boga? Ne prepoznati kad me pohodi Bog i milost. Ne surađivati s milošću Božijom. Zašto? Jer svakoga od nas u pojedinim trenucima života pohodi Bog. Ali ako si sav zakopan u ovo zemaljsko blato, nikad ne primijetiš da je Bog došao. Nikad. Jedno je sigurno, nijedan čovjek neće živjeti tako u ovom životu, a da mu Bog neće dati bezbroj prilika za spasenje. Nitko. Ajmo reći da neko dijete, znate da imaju sotonisti, koji su se posvetili đavu i dobije dijete. I to dijete će Bog iščupati, pohoditi i spasit će se. Koliko mi imamo svjedočanstava, sotonista, koji su bili sotonisti i iz krila đavla su se iskopali, spasili, došli Bogu. Zašto? Jer Bog uvijek prilazi i daje šansu. Na koji način nas najtipičniji, najčešće Bog pohodi? Ako je neko, recimo, u đavlovim mrežama, daleko od Boga, kako ga Bog najčešće pohodi? Križem. Udari Bog križ. Da se rasvijetli, rasvijesti. Čovjek tada može proklinjati Boga ili se malo opametiti pa se vratiti Bogu. Jer kad čovjek uđe u đavolske zamke, nema križa, đavo njega samo tovi, kaže Sveto pismo, tovite srce za klanje. Dakle, đavo njemu samo, evo rekao je sad, daću ti sve užitke, vlast, slast. Ako neko se udalji od Boga, đavo njemu sve daje, samo da se ne bi osvijestio, da se ne bi otrijeznio. A Bog ga u toj situaciji udara križem. Da se otrijezni. Da vidi što radi. Pa ne slušamo li mi da onome koji ima, koji je zdrav, koji je tjelesno, kako kažu, fit, koji je lijep, zgodan, snažan, mlad, koji ima slavu, moć, ne kaže li mu, ali vidi kako mu je sve dano. Šta sam ja Bogu skrivio? Pitaš li se, komu je dao? Jesmo li čuli ko to nudi? Jesmo li čuli da ono što je Bog stvorio za dobro postaje mamac đavu? Upravo tijelo, upravo požuda, pohota, tjelesni užitci i upravo oholost života, vlast, karijera, uspjeh u ovome životu postaje mamac da te makne od Boga. Ali kaže, vidiš, on se ne moli, a sve ima. Ali komu je dao? To je ključno pitanje. Jel dolazi po Božjem blagoslovu ili je samo mamac da zaboravi Boga, da završi u loncu? Predragi moji, dvije riječi, tko je đavo? Najstrašnije stvorenje
i najgore i najogavnije koje postoji. Đavao je netjelesno biće, osoba, kao i mi, stvorenje, kao i mi, samo mnogo jače od nas, mnogo nadmoćnije od nas, nematerijalno biće. Ima inteligenciju jaču od čovjeka, mnogo veću, prepredeniju, mnogo veću inteligenciju. Da bismo razumjeli tko je đavao, najprije moramo razumjeti tko je anđeo, jer đavao je pali anđeo. Da bismo razumjeli tko je ubojica, ako objašnjavamo čovjeka, da znamo tko je čovjek ubojica, moramo najprije razumjeti tko je čovjek. Anđeo je, dakle, sveti duh. Nema tijelo, ali je osoba kao i mi. Kakav je anđeo? Anđeo je tako uzvišeno biće da kad se on ukazuje čovjeku, ljudi se preplaše. Iako je pravi anđeo svet. Ima mnogo slučajeva u Svetom pismu. Primjerice, kad je Zaharija, otac Ivana Krstitelja, obavljao svećeničku službu pred Bogom i ždrijebom ga zapade po bogoslužnom običaju da uđe u svetište Gospodnje i prinese kad. Za vrijeme kađenice sve je ono mnoštvo naroda vani molilo. A njemu, Zahariji, se ukaza anđeo Gospodnji. U hramu Božijem. Stajao je s desne kadionog žrtvenika. Ugledavši ga, Zaharija se prepade i strah ga spopade. A vidio anđela. Svetoga, divnoga anđela. Ne đavla. Ne paloga anđela. Kada se Isus rodio i dok su bili ondje, kaže Sveto pismo, navršilo je vrijeme da rodi Gospa Marija. I porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri. Pod vedrim nebom su čuvali noćnu stražu kod svojih stada. To je nama blisko. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše. No anđeo im reče, ne bojte se. Vidite, prepali su se anđela. To je kao da se neko prepane svetog čovjeka. A kako bi se tek prepao zlog čovjeka? To je kao da se neko prepane majke Terezije i Ivana Pavla II. A kako bi se prepao prvorazrednog ubojice ljudskoga? Neko se prepane anđela svetoga, kako se prepane paloga anđela? Predragi moji, čovjek nikad ne može učiniti potpuno savršeno zlo, čisto kao đavo. I mi uopće nemamo predužbu o tome. I mi to uopće ne možemo pojmiti. Ne dao Bog ikome da mu duša padne u njegove šape. Dakle, đavo ima potpunu spoznaju i čini užasan, savršen grijeh. Potpun. Sveto pismo iz Staroga i Novoga Zavjeta upozorava nas ne ljudska naklapanja, nego Bog. Upozorava nas da je đavo užasno i opasno biće i da nema ni mrvice dobra, niti dobrih namjera. Da je to hladno, zlobno biće. Znači, Satana je čisti duh, ima razum i volju, inteligentniji od bilo kojeg ljudskog bića, lukaviji od bilo kojeg čovjeka, ne mora se odmarati, svoju žrtvu može danonoćno promatrati, čekati i vrebati. I može djelovati stalno, bez odmora i nikad se ne umara. Ovo vam, kao svećenik, mogu posvjedočiti iz prve ruke. Nikad se ne umara, nikad. Dan, noć. I ja sam kao čovjek, kad govorim o ovome, najprije sretan jer sam iskusio beskrajnu Božju ljubav. Živoga Boga u svome srcu, u svojoj duši, u svome životu. Budući da je Bog u mome srcu i u mome životu, onda se ni najmanje ne bojim đavla. Ali sam mnogo puta osjetio da sam obavijen jedinom zaštitom protiv đavla, to je milost Božja. Blago onome ko se drži Boga. Zato Isus kaže, Isus u velikosvećeničkoj molitvi, ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih očuvaš od zloga. Ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih sačuvaš od đavla. To kaže Sin Boži, Isus Krist. Molim vas, ovo je jako važno znati.
da đavao uvijek djeluje prikriveno. Zato što se svako zlo, a pogotovo najogavnije zlo, čini prikriveno. Činjenje zla uvijek traži tamu, uvijek traži laž, uvijek traži prijevaru. Pa lav kad lovi tamo neku srnu, uvijek se prikrada tigar. Aligator prikrada se. Svako zlo se čini u mraku. Šta đavo radi? On od ljudi, on hoće ljude uvjeriti i njemu je stalo da ljudi misle da ga nema. Kome se on ne krije? Onome kome nema uopće smisla se kriti, koji sigurno zna da ga ima. Ne krije se Bogu. Nije se krio mnogim svecima. On se krije samo onima koji ima smisla da se krije. Tigar se ne krije onoj srni koja ga je već primijetila. Ali se krije onoj koja ga nije primijetila. I kaže Isus ovo. Svjetlost je došla na svijet. Koja je svjetlost? Svjetlost je On. Ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost. Jer djela im bijahu zla. U istinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti. Da se ne razotkriju djela njegova. To se prije svega odnosi na đavla. On uvijek djeluje iza kulisa, iza pozornice. I on uvijek skriveno djeluje i utječe na čovjeka. Što je zadaća djece Božje? Da razotkrivamo djela đavla. Isus je došao da raskrinka i razori djela đavla. Ali i djeca Božja su pozvana to činiti. Jer ih time uništavamo. Kaže Sveto pismo, da nekoć bijaste tama, a sada ste svjetlost u Gospodinu. Kao djeca svjetlosti hodite. Plod svjetlosti je svaka dobrota, pravednost i istina. I odlučite se za ono što je milo Bogu. A nemajte udjela u jalovim djelima tame, nego ih dapače raskrinkavajte. Jer što potajno čine, sramota je i govoriti. A sve što se raskrinka pod svjetlošću postaje sjajno. Raskrinkajmo đavla i njegova djela, jer onda ona gube, nestaju. To je poraz đavla. Postoji izvestan primjer u životu oca Pija, kad se đavao osobno, pretvoren u jednog elegantnog, mršavog čovjeka, visokoga, pristojnoga, došao ispovjediti ovom svetom svećeniku, padru Piju. I kako mu je sve izokretao što je govorio. On je ispovjedao najogavnije grijehe, a onda kad ga je ovaj upozorio o tim grijesima, on je to sve koristeći riječ Božiju, učenje crkve, moralno učenje svetih i opravdavao je te grijehe. I padre Pio u jednom trenutku osjećajem djeteta Božijega je osjetio da se nešto događa. Povjerivao je da vidi ko je ta osoba. Gledao ga visok, mršav, odjeven elegantno i pristojan. Kaže, pokušavao sam ga promatrati pažljivo lice. Ali u isto vrijeme sam slušao pažljivo svaku njegovu riječ, kako mi niti jedna ne bi pobjegla. I onda u određenom trenutku jasno je spoznao tko je pred njim. Sotona, glavom i bradom. Ljudi špekuliraju kakav je đavo imali rep. Đavo, njegovo stvarno stanje je da ima i rogove i rep i da je rugoba. Ali on uzima lice koje hoće, jer on je lažac i prevarant. Može se pretvoriti u čovjeka ljubaznog, finog, elegantnog. Može u sveca. Može uzeti obličje gospe. To znamo, pokušavao je prevariti lažnim ukazanjima. Pretvarati se u anđela svjetla. Dakle, svašta izvodi i svašta radi. I kad je padre Pio, ovaj svećenik shvatio s kim ima posla, rekao je, reci, živio Isus, živjela Marija. Čim sam izgovorio ova najslađa i moćna imena, Sotona je odmah nestao u plamičku vatre, ostavljajući za sobom zagušujući smrad sumpora. Jedini odgovor za đavla je Bog. Što si dublje u Bogu, to si sigurniji. Bog je jedina sigurnost, ali savršena sigurnost od đavla. I ko je god s Bogom, nema ni najmanjeg razloga da se boji đavla. Nikada, ni u kojim okolnostima. Đavao je za Boga samo jedan smrdljivi dim. Ništa. Stvorenje je rugobno i jadno. I, predragi moji, zaključimo, naoružani smo Božjom milošću ukoliko to želimo. Bog nam je dao sva sredstva. Najvažnije sredstvo je vjera. Vjera je svjetlo. Vjera je istina.
Onaj koji ima vjeru, ima sve informacije. Ima svjetlo, ima istinu o svemu što se događa oko nas. Ima svjetlo i spoznaju o pozadini svega. Onaj koji nema vjeru, on samo sa zdravim razumom naklapa. Jer mu nije dovoljan zdravi razum u ovoj borbi i u ovom obračunu. Kaže Sveto pismo u duhovnoj opremi koju nam je Bog dao. Opašite bedra istinom, obucite oklop pravednosti, potpašite noge spremnošću za evanđelje mira, u svemu imajte uza se štit vjere, njim ćete moći ugasiti ognjene strijele zloga. Uzmite i kacigu spasenja i mač Duha Svetoga, to jest riječ Božju. Svakovrsnom se molitvom i prošnjom, u svakoj prigodi u Duhu Božjem molite, poradi toga i bdijite. Molitva, bdijenje, gospa, krunica, sveta misa, sveta ispovjed, post, Božja riječ, Sveto pismo, anđeo čuvar, sveti Mihovil, Bog je nama dao puno opreme, milosti, pomoći, da se nemamo ničega bojati, nikada se ne trebamo bojati đavla. Ne treba se bojati đavla onaj koji je dijete Božje. Može on i napasti, može i zakačiti, ali će uvijek popustiti i pustiti. Božju djecu ne može ništa zaustaviti da idu prema nebu u vječnu sreću. Ali naša zaštita je srce Isusovo, srce Marijino, Božja milost i Božja ljubav. Amin.